Lijep pozdrav poštovani gledatelji, lijep pozdrav dragi poljoprivrednici. Dobrodošli u Zlatnu dolinu. Evo ženo iz šećera, s naše njive. Prije upotrebe pažljivo pročitati deklaraciju šećera. Za obavijesti o sjetvi šećerne repe i nuspojavi dobre zarade, upitati najbližeg uspješnog poljoprivrednika ili agronoma sladorane. Na daleko poznata otočka Kulenijada s vremenom je prerasla u sajam kulena koji je ove godine održan drugi put. Na sajmu koji je imao izložbeno-prodajni karakter, brojni posjetitelji mogli su pronaći različite proizvode. Nakon prigodne svečanosti službenog otvorenja ovog dvodnevnog sajma, stručno povjerenstvo izabralo je najbolje proizvođače kulena koji su se po novome natjecali u dvije kategorije, mali i veliki. U okviru otočkog proljeća drugu je godinu za redom organiziran sajam kulena, ali i tradicionalna otočka kulenijada na koju su pristigla 34 uzorka. Kulen je dobar. Moram reći da prilikom već dugo godina ovako nismo imali dobar kulen, niti jedan kulen nije vraćen, da se nije mogao ocijeniti i svi su skupili više od 70 bodova, a to su minimalni bodovi za dobivanje medalja. Znači za brončanu medalju niti jedan kulen nije bio ispod brončane medalje. Ovogodišnja kulenijada je imala novost, natjecanje u dvije kategorije. Idemo na velike proizvođače, to su oni koji su registrirani, i na male proizvođače, oni koji nisu registrirani. To je prvi puta, evo, malo smo imali i utjecaja od registriranih, jer se znalo desiti da nekad najbolji kulen bude proglašen od proizvođača koji nisu registrirani, i ovaj puta smo išli na to da ipak oni koji su registrirani imaju prednost pred ovima prilikom dodjela nagrada. To ne znači da je kulen samo od registriranih bio dobar ili najbolji, vidimo da su i ovi kulenovi koji nisu registrirani, isto također dobili i zlatne medalje. Cilj navedenog poteza je rast malih još uvijek neregistriranih proizvođača. Jedan od njih je mladi otočanin Marko Spajić, kojeg je od malih nogu zanimalo sve što se tiče kulena. Unazad tri godine kulen proizvodi i samostalno. Marko je ovogodišnji šampion u kategoriji malih proizvođača. Pa nema neke posebne tajne. Bitno je samo posvetiti maksimalnu brigu proizvodu i ona su rezultati tu. U konkurenciji registriranih velikih proizvođača i ove godine bila Slavica Džinić iz Starih Mikanovaca, osvajačica zlatne medalje. Otac je započeo proizvodnju, Slavica nastavila. Osmislio, pokrenuo, počeo raditi, dobra priča, crna slavonska svinja na ispaši, ekološki proizvod, proizvodnja kulena, nešto autohtono, prirodno, izvorno, koje je evo sada sve više i više traženo. Ovdje u otoku uvijek se rado vraćamo, uvijek nam je lijepo, lijepe nagrade, lijep ugođaj, atmosfera, prekrasno. Godišnje proizvedu do 800 kg kulena. Potražnja raste, što i ne čudi, jer kulen od crne svinje slovi za najkvalitetniji. Stoga teže povećanju proizvodnje. On je kvalitetan zbog strukture mesa, znači meso, ali je isto bitno što je i ta svinja, recimo vani na ispaši, znači ona hoda, trči, znači nije zatvorena i nije hranjena u zatvorenom prostoru, ona se kreće. I ono što nađe u prirodi, znači nekog crvića, kuža, kukuruz, negdje ovako poslije njiva kad se ovrše, jel da njive, one idu u. I što nađu u polju, to je njihova hrana, one ne jedu ništa drugo, znači prirodu, nema nikakvih dodataka. Mi dosta imamo kupaca izvana, to su recimo naši ljudi koji vani žive, ali stvarno ih dosta imamo i većinu proizvoda prodamo van. Jer taj naš kulen je malo, kako bi rekla, skup za naše ovdje ljude, a i većina ih, recimo ovdje u Slavoniji, ljudi proizvedu sebi kulen, jedan kulen, dva, koliko im treba za svoje potrebe. Većim proizvođačima poput Slavice cilj je plasman na europsko tržište. Iako je kulen prepoznat na hrvatskom, za konkurentnost na europskom još ga je potrebno brendirati.
Mi smo mali, znači moramo imati kvalitetu i ovi svi obrti i ovo sve, znači OPG-i se moraju udružiti u klastere tako da na tržište mogu izaći sa većom količinom, ali kvalitetnog proizvoda. Mi kao država smo mali, u proizvodnjama svima, mi sad možemo pričati o uvozima, izvozima, proizvodnji svinja, da proizvedemo i duplo više svinja nego što proizvedemo sada, opet ćemo biti za evropske standarde mala proizvodnja, znači idemo samo kvalitetu, kvalitetu, kvalitetu. I mogu reći da sada proizvođači, pogotovo registrirani, su postigli zadovoljavajuću kvalitetu, čak možemo reći i vrlo dobru, prema odličnom ide, tako da na tržište slobodno mogu izlaziti, a već imamo i podataka da naš kulen od naših proizvođača se nalazi na evropskom tržištu. Osim kulena, na sajmu se mogao pronaći spektar proizvoda, ostale mesne prerađevine, mliječne prerađevine, rukotvorine, pčelinji proizvodi, proizvodi tradicijskih zanata. 80-godišnji Vinkovčanin Stjepan Posavčević 50 godina bavi se upravo tradicijskim zanatom, izradom kožuha. Baš kao i Slavica, izrazio je zadovoljstvo organizacijom sajma te naglasak stavio na sljedeće. Od ove godine vidi se za te kulene i općenito i nas ovdje, ovi izlagača je malo više, jedino nema neke prodaje, prođe, ali eto tako dođemo da se malte ne reklamiramo, pa da drugi puta znaju da smo tu, pa dođemo. Inače nije to baš nešto naročito, ali evo, tako je, ali ovo je jako lijepo su uredili, uvijek nema svađe tako, ni kod nas u Vinkovcima, a cijene, a ovdje džaba sve. Interesa ima puno, znate, ali nema novaca. I onda to je, nije jeftin jel, proizvod, da, i onda ljudi nema više kao prije što je bilo donacija od firmi, ima firmi, propale firme, i onda retko tu i tamo, pretežno ovi naši što žive vani, pa kad dođu, tu onda naruče, pa tako da, i iz Zagreba dobivam više puta. Proizvod nije jeftin, ali uzme li se u obzir uloženi rad, nije ni skup. Kad bi ja rekao koliko je to na sat, ne bi vjerovali. I to zato mladi, općenito i poslije, niko to neće da uči. Zapravo nema više nikakvih zanata, ali pogotovo ovaj više izumire. Ipak na sajmu je naglasak bio na kulenu. Izložena 34 uzorka probali su mnogi posjetitelji. Svatko je imao svog favorita, ali povjerenstvo sastavljeno od 5 članova za šampiona u kategoriji velikih proizvođača proglasilo je Županjca Iliju Jelovića, višestrukog osvajača odličja. U jakoj konkurenciji njegov kulen s najvišim ocjenama zadovoljio je sve kriterije. Niti jedan kulen nije imao toliko negativnosti i nesukladnosti kojim bi se moglo ocijeniti njegova tekstura, presjek, okus, boja, miris i vanjski izgled da bi bio ispod 70 bodova i da se ne bi mogao konzumirati i kao s obzirom na okus i miris i boju, a i njegov vanjski i unutarnji izgled. Pravo je ovo mjesto za doznati što je sve važno za dobar kulen. Pa najbitnije je dobra sirovina. Sve je jako bitno, znači od sama volja na početku za nešto što voliš, što radiš, znači od svinje, od proizvodnje, od znači od nečega što se stavlja u taj kulen, rad, trud, volja, sve je jako bitno, jako, jako. 13-godišnji Karlo Marić iz Bilja najmlađi u obitelji koja se generacijski bavi proizvodnjom kulena. Za kvalitetan kulen imali smo priliku čuti, važni su mnogi čimbenici, a Karlo je dao još jedan savjet. Po zimi treba miješati kulena sve dok prsti ne poplave. Onda promiješamo opet za svaki slučaj. S prodajem proizvođači nemaju nikakvih problema. Bore se s nabavom potrebne kvalitetne sirovine i povlačenjem sredstava iz Europske unije. Nemamo baš nekih poteškoća. Gledamo sada da iz Europske unije što više povučemo sredstava, novac nam je najviše, jel? Da bi se mogli proširiti, da bi to bila veća proizvodnja. Trudimo se, borimo se kako god na sve načine. Mislim da nema nikog problema što se tiče prodaje toga. Najveći problem što nemamo dovoljno sirovina za proizvodnju. U Hrvatskoj se godišnje proizvede 500 tona kulena, od čega se samo 3% izveze. Ovakvi sajmovi i natjecanja za cilj uz postizanje kvalitete između ostalog imaju povećati proizvodnju i izvoz. U
Vukovaru je održan 11. Međunarodni znanstveno-stručni skup poljoprivrede u zaštiti prirode i okoliša. Ovogodišnji skup je omaž idejnoj začetnici skupa Roberti Sorić, koja je tragično izgubila život u prometnoj nesreći. U okviru ovog skupa u organizaciji Agroglasa između ostalog održan je i okrugli stol održivost poljoprivrede u okvirima klimatskih promjena. Skup u čijoj organizaciji od prvih dana sudjeluju i Poljoprivredni fakultet Osijek, Agronomski fakultet Zagreb, Poljoprivredni institut Osijek, Hrvatska poljoprivredno-šumarska savjetodavna služba te Međunarodna organizacija za obradu tla i njezina hrvatska podružnica i ove godine dobio pokroviteljstvo Ministarstva poljoprivrede. Svake godine naglasak Međunarodnog znanstveno-stručnog skupa poljoprivrede u zaštiti prirode i okoliša je na određenu temu. Ove godine to je održivo gospodarenje tlom u kontekstu klimatskih promjena. One nas određuju, one će određivati našu budućnost i o tome kako ćemo i dalje i koliko ćemo uopće moći proizvoditi hrane, u kojim segmentima će ona najviše se osjetiti, će se osjetiti te klimatske promjene, odnosno koliko će intenzivno utjecati na sve oblike našeg djelovanja, življenja, a prvenstveno spominjemo slučaj. Rezerve ugljika u tlu deponirane u humusnom sloju, najvrijednijem sloju tla, se troše i u atmosferu emitira CO2 kao plin staklenika. To je glavni izvor. Drugi izvor su metan od preživača, od uzgoja stoke. On je drugi važan izvor plinova staklenika. I naravno, mi razmatramo i teorijski, a naročito praktična rješenja kojima bi smanjili emisiju ugljičnog dioksida u atmosferu. Sudjenica od samih početaka održavanja skupa je i mađarska znanstvenica, koja u okviru svog izlaganja tvrdi oranje je vrlo opasan način za obradu tla koji se izravno reflektira na klimatske promjene, te se to negativno vraća poljoprivredi. Ne morate zaboraviti oranje, ali ga trebate koristiti vrlo pažljivo, vrlo odmjereno i vrlo mudro. Bilo bi najbolje primijeniti optimalne i minimalne zahvate, rahliti tlo i ostavljati žetvene ostatke na površini. Mnogo je degradacijskih procesa za tlo koji se događaju kada se ostavi prazna površina, a kod nas se, upozoreno je iz Vukovara, često događa da se tlo ostavi prazno od primjerice žetve pšenice do sljedeće proljetne sjetve. To je potrebno hitno mijenjati, poručuju znanstvenici. Dogodit će se i već se odgađaju jako loše stvari po tlo. To znači da će nastaviti se i dalje osiromašenje tla, smanjenje organske tvari, izdvajanje ugljičnog dioksida u atmosferu, što dodatno otežava uvjete vezano za klimatske promjene. A ljudi su spremni to primijeniti. Međutim, ne zavisi samo o njima. Vi da bi imali konstantni, recimo, zeleni pokrov, vi trebate imati uvjete za navodnjavanje. Poslije ječma, pšenica, uskoro se oni žanju. Trebalo bi odmah, što bi rekli jučer, sijati novu kulturu. Ako je tlo suho, naravno nema uvjeta da ona niče. Trebali bi navodnjavanje. Navodnjavanje traži ulaganja. Ulaganja, opet, sve to traži zajedno i znanja i kvalificirane poljoprivrednike i, što je jednako važno, kvalificirane donositelje odluka u poljoprivredi, a to znači i političkih odluka. Osim političkih odluka i izostanka kvalitetne strategije, dugačak je niz problema koji su vezani uz klimatske promjene i poljoprivredu, a nužno je mijenjati i trenutačno nepovoljnu strukturu proizvodnje. Nemamo intenzivnu ili održivu poljoprivredu. Imamo ekstenzivnu poljoprivredu. Zašto to kažem? Zato što naši 94% površina zauzimaju njivske kulture, livade i pašnjaci. A svega 5,5% ove unosnije kulture, povrće, voće, vinogradi, industrijsko bilje. Dakle, to nije suvremena poljoprivreda. Mi je moramo mijenjati. I moramo je, dakle, mijenjati i u skladu klimatskih promjena, a to znači moramo određene mjere poduzimati. Ima i pozitivnih primjera koji primjenjuju preporuke znanstvenika.
Imamo i dobrih primjera ratara koji koristi podrivače, odnosno rahljače, i to je dobar primjer kako se reducirano primjenjuje obrada tla. Ali, nažalost, i u Hrvatskoj i u Mađarskoj imamo dvije krajnosti. One koji primjenjuju suvremene tehnologije i tehnike i one koji se slijepo drže tradicionalnog oranja. Za razliku od, recimo, svjetskih trendova, gdje se traži izostavljanje obrade koja je kao glavni krivac, jer se obradom prozračuje tlo i otvaraju procesi mineralizacije humusa, naš put ide smjerom povećati potrošnju ugljičnog dioksida. To znači stvarati što veću biljnu masu i cijelo vrijeme oranicu zauzeti vegetacijom, odnosno što više trošiti CO2. Da bi to bilo moguće, treba i unositi biljnu masu u tlo i tako stvarati, kako bi rekli naši veliki prečasnici, takozvanu biološku vatru mikroorganizma koji vrše transformaciju organske tvari, materijal za život i bujan život u tlu, a to znači i visoku plodnost tla. Navodnjavanje je mjera koja oplemenjuje poljoprivredu uz genetiku, ne GMO, nego genetiku klasičnu, i navodnjavanje su mjere koje su budućnost poljoprivrede. Zašto navodnjavanje? Zato što ono ne samo čini stabilnom proizvodnjom, što čini proizvode da mogu biti konkurentni, već osigurava ili omogućava raznoliku poljoprivrednu proizvodnju. Promijeniti tu našu strukturu proizvodnje koju sada imamo. Tek nešto više od 5% u Hrvatskoj je ekstenzivna poljoprivredna proizvodnja. To je nedopustivo u suvremenoj poljoprivredi, rečeno je. Kao što je nedopustivo i da od 822 tisuće hektara pogodnih za navodnjavanje navodnjavamo samo 21 tisuću ili da se obrađuje samo 1,5 milijuna od ukupno oko 2,2 milijuna obradivih površina. Oko 700 tisuća hektara obradivih mi ne koristimo. Dakle, to ne možemo, to se ne može dozvoliti ni dogoditi. I da kako da kroz ove sve mjere, bilo okrupnjavanje, bilo regionalizaciju poljoprivredne proizvodnje, bilo navodnjavanje, bilo održavanje melioracijskih sustava, moramo i s poticajima napraviti nešto što treba biti drugačije. Naime, neophodno je, kad je riječ o ovoj novoj zajedničkoj poljoprivrednoj politici Unije, neophodno je da mi preispitamo naše poticaje. Izdvaja se 3 milijarde 860 milijuna kuna za razne poticaje, no nameće se pitanje zašto. Što više ulažemo, manja proizvodnja i više uvozimo. Mi moramo to preispitati. Mi moramo donijeti strategiju poljoprivrede, mi moramo odrediti regionalizaciju poljoprivredne proizvodnje, prema toj regionalizaciji poljoprivredne proizvodnje stimulirati i grane i kulture i uzgoj pojedinih životinja, poticaje prilagoditi i tome, raznolikost kroz navodnjavanje, i imat ćemo, dakle, znatno suvremeniju poljoprivredu nego što sad imamo. Svi se mi još tražimo. Imamo neke zemlje koje su otišle puno dalje od Hrvatske. Hrvatska bi trebala i može i radi neke smjernice u prilagodbi klimatskim promjenama. Treba to još puno na tome raditi. To su promjene koje se ne donose danas pa zauvijek. Te promjene su vrlo intenzivne, burne i one se moraju i odvijaju se svakodnevno, maltene na svakodnevnoj razini. Dakle, kontinuirano usklađivanje sa spoznajama koje se mijenjaju iz dana u dan. Sve su to teme iznimno značajne za održivost poljoprivrede u okviru klimatskih promjena, čiji je zaključak prilagodba poljoprivrede klimatskim promjenama nema alternativu. Samim time ni hrvatski poljoprivrednik nema izbora. Preostaje isključivo prilagodba. Ne da može, mora, na to je prinuđen. Takve promjene nikada ne idu od ozdola prema gore, nego uvijek od vrha, naravno. Imamo mi krovne naše institucije koje bi trebale slušati znanstvenu, dakle, struku, dakle, to su naša ministarstva, koje moraju prilagoditi svoje programe ili način funkcioniranja i to prenijeti na djelovanje na niže razine, dakle, naše proizvođače. Dakle, nije pitanje hoće li, žele ili ne, to nije stvar odabira, nego je to stvar činjenice da se moramo prilagoditi ili nas neće biti kao takvih.
Prilagodi li se Hrvatska možda uspije smanjiti deficit koji je primjerice u 2017. godini iznosio 1.167.000.000 američkih dolara. Drugim riječima, u prošloj smo godini 36% više uvezli nego izvezli, a poljoprivredna smo zemlja i među bogatijima sa 0,48 hektara poljoprivrednog zemljišta po stanovniku. Za usporedbu, Europa ima 0,38, Afrika 0,27, Azija 0,14 hektara poljoprivrednog zemljišta po stanovniku. Kada su prije 13 godina u Virovitici izgradili ulo hladnjaču za voće i povrće, u tvrtki Brana koja se tada bavila isključivo građevinskim radovima, dali su naslutiti da namjeravaju širiti svoju djelatnost. Od otkupljivača voća i povrća prerasli su u proizvođače koji danas zajedno sa svojim kooperantima na godinu proizvedu više od 6 tona hrane. U posljednje dvije godine izgradili su u Virovitici jedan od najvećih plasteničkih kompleksa u Slavoniji, a pomogla im je u tome i Europska unija sufinanciranjem projekta. U posljednje dvije godine plastenički kompleks na ulazu u Viroviticu neprestano raste. Tvrtka Brana kontinuirano ondje širi proizvodnju voća i povrća. Ukupna površina pod nasadom je negdje oko 3,2 do 3,3 hektara plasteničke proizvodnje i još imamo znači i vanjske proizvodnje negdje oko 5 hektara, znači na ovoj lokaciji. Ne. U jednom od najvećih plasteničkih kompleksa u Slavoniji u tijeku je berba krastavaca, a uskoro će i paprika babura biti spremna za tržište. Uz to proizvodi se ovdje i paprika roga, mahune, jagode, tikvice, a u planu je i zelena salata. Glavno tržište nam je znači normalno marketi u Republici Hrvatskoj, radimo gotovo sa svim trgovačkim lancima, osim Hrvatske, znači imamo tu isto također jedan plasman u Sloveniju, znači što je od prošle godine počelo biti intenzivnije. Ove godine smo otvorili tržište i Slovačke, ali to je sve sad u začetku. Naravno sve što ovdje proizvedeno sve smo plasirati. Uspiju plasirati i svo voće i povrće koje otkupe od stotinja kooperanata, uglavnom s virovitičkog područja. Mi planiramo proizvesti negdje oko 1000 do 1250 tona voća i povrća, ukupno ne, a ukupna površina, to jest količina sa kooperantima nam je oko 6-6.500 tona godišnje sa tendencijom evo, rasta svake godine, eto, nešto malo rastemo i nadam se da će se taj trend zapravo nastaviti. Trendove prate i u proizvodnji voća i povrća, a svjedoči tome i najnovija tehnologija koju primjenjuju u svojim plastenicima. Tehnologija je otišla naprijed, a mi smo ti koji te trendove pratimo i znamo kontrolirati. S malom količinom vode radimo daleko veći efekat. Radimo biostimulatore, kontrolu gnojiva, količine vode i na taj način i u svakoj zemlji se može dobiti proizvod. Evo, to je ovdje dokaz. Ovo je najteži tip tla u Slavoniji. No uspjeli su ga tvrde, a vidi se i na povrću koje ovdje uzgajaju, privesti svrsi i proizvoditi zdravu hranu. Došli smo do faze global gapa, znači što više nekakvih bioloških sredstava borbe protiv svega i svačega što u Slavoniji raste, živi, da bi dobili proizvod koji mogu jesti od male djece do staraca, bolesnika, svi redom. Tako da niko nema opasnost nikakvu za zdravlje ljudi. Prepoznala je njihova nastojanja i Europska unija koja je 12 milijuna kuna vrijednu gradnju plastenika sufinancirala sa 7,5 milijuna kuna. Za ove plastenike koje vidite iza mene, znači za ove velike koji su i grijani plastenici, znači i onaj tamo prvi koji je za uzgoj presadnice, za taj smo uspješno aplicirali na mjeru ruralnog razvoja iz mjere 4.1.1 i tu smo dobili i povrat sredstava, zapravo dobijamo povrat sredstava, ali još nisu završeni. Za ove druge nismo, znači to je naša vlastita investicija i naravno bez tih fondova isto da ne bi bilo moguće ovako nešto izgraditi. Da proizvodnju voća i povrća treba poticati, shvatili su i u gradu Virovitici. U planu raspolaganja predvidjeli smo u ovoj zoni tamo gdje je naša gospodarska zona negdje oko 280 hektara isključivo za proizvođače povrća. Znači kada se raspiše natječaj moći će se samo javiti oni koji će proizvoditi povrće. Među njima će, ne treba sumnjati, biti i najveći virovitički proizvođači povrća jer Brana ne namjerava stati na dosadašnjim ulaganjima.
Planovi za budućnost su znači ovu površinu od ukupno 10 hektara pokriti svu sa plasteničkom proizvodnjom, jer plastenička proizvodnja je ipak daleko sigurnija, da ne kažem zbog ovih sve češćih nevremena, tuča, znači ona je ipak donekle neki zaštićeni i kontrolirani uvjeti, zaštićeni prostor, znači pokriti ovu parcelu sa plasteničkom proizvodnjom i daj Bože da se i razvijemo i da se dobije možda još koja površina gdje bi se mogli i dalje širiti i rasti naša proizvodnja. Ova priča koju imamo sa branom, pa evo i sa Podavkom i ono sa slovačkim investitorima koji isto čekaju da dobe potrebne dozvole je samo dokaz da se na području cijele Hrvatske može kvalitetno proizvoditi hrana i da Hrvatska ima potencijal kao i ovaj dio Slavonije. I ako se uhvatimo tog potencijala, ovih poticaja koje sad se daju preko europskih fondova i ministarstava, ja ovdje mogu slobodno reći, svi ti mladi ljudi koji su otišli van Hrvatske mogu samo žaliti. Možda ih upravo ovakav razvoj poljoprivredne proizvodnje potakne da se vrate i u Hrvatskoj kvalitetno žive od svoga rada. Potencijal u zemlji svakako postoji. Brana ga je uz pomoć Europske unije iskoristila. Ostaje vidjeti hoće li njihov primjer slijediti još poljoprivrednika. Ubraja se u najvažnije poljoprivredne kulture diljem svijeta, a uzgoj mu je sve popularniji. Batat, povrće iz porodice slakova, umjesto šećera sadrži škrob, nema puno masnoća, a obogaćeno je ugljikohidratima, vitaminima i mineralima. Njegova popularnost toga iz dana u dan raste jer sve se više ljudi okreće zdravom i organskom načinu prehrane. Svjedoči tome i Daniel Maras, proizvođač batata s virovitičkog područja. Ove će godine na gotovo 2 hektara obradive površine zasaditi 35.000 sadnica. U Europi je donedavno bio relativno nepoznata kultura, zbog čega je njegova proizvodnja u Hrvatskoj još uvijek na začecima. Staju tome na kraj slavonski poljoprivrednici. Zbog kvalitetne zemlje i vremenskih uvjeta koji pogoduju proizvodnji, batat se sve više sadi na tom području. Unazad 5 godina sadi ga i Daniel Maras iz Cabune. Niko to nije radio, bilo zanimljivo, rekao ajmo malo probati. I s godinama došlo do količine od nekog jutara. Nema prskanja, nema bolesti, to je ono najbitnije. Znači posadiš i obrađuješ između folija i u 10. mjesecu vadiš van, jedeš čisto zdravo i to je najbitnije. Biljka stara 100.000 godina razlikuje 5.000 sorti, a osim što je posebna po boji i okusu, iznimno je zdrava prehrambena namirnica. Ja imam 3 sorte, znači ljubičasti, narandžasti i bijeli. Bilo je onaj tamno ljubičasti, ljubičasto ljubičasti što se kaže, on ima čak i certifikat i potvrdu da je antikancerogen, pomaže kod ti nekih malignih oboljenja. Možete brašno raditi od njega, kakve boje bata, takve boje brašno. Mora se čuvati u podrumu, recimo u nekom tamnom mjestu, na hladnom, vakumirano, ako se probuši nekakva rupica, to više gotovo ne valja ništa. Čaj od batata. Na ovom području otkupljivača batata još nema, tvrdi Daniel, no neke tvrtke ipak uspio zainteresirati. S još nekoliko proizvođača na 6 hektara obradive površine zasadio je 130.000 sadnica, gdje početkom listopada očekuje prinos od 100 tona. Lani smo nekako uspjeli nagovoriti Agrofructus i Marinadu da to rade, pa smo im to malo, ajmo reći, objasnili kako to funkcionira. I svi su oni to htjeli, ali u količinama, ne znam, ja 100, 200, 300 tona mi to nemamo. E sad smo ove godine to posadili, sad ćemo vidjeti kada budemo imali to količinu, će reći da im to ne treba ili da im treba. Otkupna cijena kilograma batata kreće se između 4 i 6 kuna po kilogramu. Zaradom je, ističe Daniel, zadovoljan, no troškovi su poveći zbog čega nastoji uštedjeti svaku kunu. Troškovi su veliki, pogotovo ako kupuješ sadnice. Recimo ja radim sam sadnice pa mi to izađe malo manje. Znači onaj ko kupuje sadnice, ko ulaže kako treba i kad se napravi ta agrotehnika kako treba, 40.000 kuna nekih po hektaru ulaganja. Sad to kaže može varirati. Tu su još i plaće radnicima, a Daniel je zaposlio njih 6. Većini je ovo prvi susret s batatom. Tak za prvi puta mislim da sam se snašla. Sad kako gazda kaže, ali zadovoljan ili nije, to ćemo još vidjeti kad bude gotovo. Još ima posla tu. Za sad sve je u redu. Tako da onda, rad se mora. Bilo šo. Ništa nije baš lako ovaj. Tako da onda, jel, bio batat, bio duhan, bila šuma, bila košnja, ništa nije lako. A nije lako ni uzgojiti sadnicu batata. U drugom mjesecu kreće naklijavanje, traje 2 do 3 mjeseca. Posebna temperatura, vlaga, svjetlost, umjetna neka sunca i svake godine se malo moderniziramo, još to nije kako treba, ali
250.000 sadnica ove godine smo napravili, neka trećina je za mene. Do sada je, kaže, posadio 35.000 sadnica. Prve plodove očekuje krajem listopada, a kako je prethodnih godina imao prinos od 2 kg po sadnici, i ove godine, kaže, nada se barem istom. Istigli smo do kraja ovog izdanja Zlatne doline. Cijenjeni gledatelji, dragi poljoprivrednici, ugodan vam nastavak dana uz naš program. Hvala što ste i ovoga puta bili s nama. Ponovno smo zajedno za tjedan dana. Do tada, doviđenja.